Na svakoj stanici totemi su već postali redoviti ukras koji, uz to što informira građane koji se voze Libertasom, pruža i mogućnost reklamiranja. Sanitat je s ovim projektom počeo ranije. Proces modernizacije oglašavanja u gradu Dubrovniku započela još bivša uprava sanitata i evo krajem protekle godine završili smo prvu fazu tog procesa, odnosno dio projekta instalacije 6 LCD totema na razne lokacije u gradu Dubrovniku. Nabavka i implementacija obavljena je prošle godine, idući korak je bio prodaja oglasnog prostora. Sama prodaja oglasnog prostora započela je početkom ove godine i interes je zaista velik. U prvih mjesec dana potpisali smo ugovore u vrijednosti 700.000 kuna, a 80% korisnika su privatne tvrtke. Ogroman interes iznenadio i sam sanitat. Pa jesmo, očekivali smo značajan interes, ali ne ovako velik. Sredstva ostvarena ovim putem već su našla odredište pod kapom sanitata. Sredstva koja uprihodujemo od ove djelatnosti uložit ćemo u rekonstrukciju i natkrivanje tržnice u Gružu. Zašto baš Gruž? Pa Gruž je jedan od prioriteta i sljedeća velika investicija sanitata. Vrijednosti ovog načina oglašavanja svjesni su i na najljepšem Dubrovačkom otoku. Pa to je jedna nova oglašivačka platforma, vrlo atraktivna. Mislim da smo je svi primijetili i to dovoljno govori o njenoj kvaliteti kao oglašivačkoj platformi. Znači, ako su svi primijetili, znači da će primijetiti one oglase koji će na njoj biti. A u Lokrumu dobro znaju i što dobivaju. Lokrum dobiva mjesto na koje može prikazati svoj promotivni film kojim će svim posjetiteljima Dubrovnika pokazati sve ljepote Lokruma, bez da oni pritom nešto istražuju ili u vlastitoj režiji kopaju po internetu. Znači, šetajući se gradom, putujući javnim prijevozom, prolazeći gradskim cestama, vidjet će sve one atrakcije Lokruma koje će ih podsjetiti ili uputiti na Lokrum odu. I drugi dubrovački brend našao je svoj interes. Tako je, svjedoci smo da je digitalno oglašavanje rastući trend u svijetu, pa evo tako je došlo i do nas. Mi ćemo iskoristiti sad ove začetke, ajmo tako reći, da poboljšamo svoje oglašavanje u gradu. Ova ustanova svoj prostor vidi u broju ljudi koji će vidjeti reklamu. Svjedoci smo gužvi tokom ljeta gostiju, kad uzmemo obzir da je javni gradski prijevoz najčešća vrsta prijevoza naših gostiju. Dolazimo do impozantnog broja ljudi koji će vidjeti taj oglas i vođeni time smo se odlučili na to. Moderne tehnologije danas postaju nužnost i u komunalnoj sferi.